Trebao bi postati poligamist jer ćeš zarađivati više novca. Da, ovo je zapravo istinita činjenica u Ujedinjenom kraljevstvu. Vaš porezni novac odlazi na uzdržavanje muškaraca koji imaju više žena. Sada ne moram vam ni govoriti koliko je ovo problematično, posebno s obzirom na činjenicu da je poligamija ilegalna, a također i zato što vaš teško zarađeni novac ne bi trebao ići muškarcu koji je odlučio zlostavljati ne jednu ženu, nego čak 4. Moramo razgovarati o ovome, jer ovo sada postaje izuzetno kontroverzno. Iznenadit ćete se kad čujete da novac poreznih obveznika znači da beneficije idu muškarcima koji ožene više žena. Ne, nije pretjerivanje. Poligamija je ovdje u Ujedinjenom kraljevstvu ilegalna. Ali ako ste se oženili s 4 žene u inozemstvu i zatim preselili ovdje, mogli biste tražiti do 78.000 funti u beneficijama koje plaćaju britanski porezni obveznici. To je apsurdno i potpuno pogrešno. Već smo rekli da ćemo prestati davati beneficije stranim državljanima. Danas najavljujemo da ćemo zaustaviti beneficije za više supruga. Naš sustav socijalne skrbi ne može biti bankomat za cijeli svijet i ne bi trebao podržavati poligamne veze. Mislim da, ako razmislite o tome, ako ste netko tko ima 4 žene, što to govori o vama, pa već znate istinu što to znači i razmišljate u sebi, znate što, kamo bih trebao otići. Možda ćete odlučiti otići u zemlju koja će vam platiti puno novca za to apsolutno odvratno djelo i ponašanje. I iznenađenje, to je Britanija. Sada stvarno želim razgovarati o tome jer me smeta činjenica da još uvijek plaćate ogroman iznos poreza zemlji koja je uspješno stvorila ovakvu rupu u zakonu, a da vi to ni ne znate. To me smeta jer vjerujem da bi trebalo biti puno više transparentnosti o tome kako se troše naši porezni novci. Uvijek, ako ćemo davati toliko teško zarađenog novca vladi, vlada bi barem trebala obavijestiti gdje taj novac ide i dopustiti nam da barem malo sudjelujemo u odlučivanju o tome. Zar ne mislite? Mislim, to je prilično jednostavno. Kada podnosite poreznu prijavu, mogli biste dobiti neki dokument koji pokazuje na koja mjesta ste suglasni da vaš novac ide, a vlada može odlučiti 3 od tih 10 mjesta koje ste označili kao mjesta gdje bi oni rasporedili vaš novac. Ali ne. Ne samo da nemamo pravo glasa u tome, već sada financiramo i same ljude koji dolaze uništiti naša društva. Možda govorim očito, ali muškarac koji je oženio 4 žene nije muškarac koji se lijepo uklapa u britansku kulturu. Zar ne, prijatelji moji? Ne, nije. I znate da je to istina. Ne trebam vam ja to reći. Poslušajmo ovo. Poligamija je ilegalna u Ujedinjenom kraljevstvu, ali varanje britanskih poreznih obveznika tako što imate više žena na socijalnoj pomoći, pa to je očito potpuno u redu. Muslimanske obitelji zaobilaze zakone Ujedinjenog kraljevstva tako što se žene s više žena u inozemstvu, gdje je to legalno, a zatim se jednostavno vraćaju u UK i traže socijalnu pomoć za svaku od njih. I radeći to, muslimanski muškarac s 4 žene može dobiti do 78.000 funti godišnje u socijalnim naknadama, što je više nego dvostruko od onoga što prosječno britansko kućanstvo zaradi u godini dana nakon što plati poreze. Odvratno. Naravno, to je najpretjeraniji broj koji su mogli pronaći, jer žele da ljudi budu šokirani i zgroženi, a vjerojatno nije riječ o toj svoti. Ali činjenica da bilo kakav iznos može otići muškarcu koji je odlučio oženiti 4 žene izvan Ujedinjenog kraljevstva, a zatim se vratiti u UK ili doći u UK, samo pokazuje koliko je cijela ova stvar duboko iskvarena u ovom trenutku. Dakle, čini se da muslimani ne žele živjeti prema britanskim zakonima, ali su potpuno zadovoljni živjeti na račun britanskih poreznih obveznika. To je uvijek tako. Nemaju nikakav interes za asimilaciju i učenje iz različitih stvari koje mi možemo ponuditi. Umjesto toga, puno su više zainteresirani uzimati od nas na bilo koji način na koji mogu. Sada, za one od vas koji misle, ljudi, poligamija zapravo nije velika stvar. Hajdemo malo razgovarati o ovim statistikama, o tome. Bivša doktorandica inženjerstva na sveučilištu Cambridge, Nabila Philip, napustila je studij kako bi postala druga supruga londonskog poduzetnika Hasana Philipa u neslužbenom islamskom poligamnom braku. Hasan je kasnije uzeo i 3. ženu. U Britaniji bi moglo postojati čak 20.000 neslužbenih poligamnih muslimanskih brakova, unatoč tome što je bigamija protuzakonita prema britanskom zakonu. 20.000 neslužbenih poligamnih muslimanskih brakova.
Sada muslimanski muškarci imaju po 20 žena svaki zbog poligamije. Ono što trebate razumjeti jest da ovo nije samo taktika za krađu novca poreznih obveznika. To je također taktika za preuzimanje. Vidite, njima nije cilj samo doći s gomilom i gomilom imigranata. Ako oženite puno žena, možete imati puno djece, prijatelji moji. Puno djece. A ako imate puno djece, pogodite što se događa. Možete brže preuzeti kontrolu. Dakle, vi plaćate poreze kako biste financirali te muškarce koji ne vjeruju u vaše društvo, da bi mogli oženiti dovoljno žena i preuzeti vaše društvo. Rekla bih da bi nas to trebalo prilično naljutiti. Kad smo shvatile da će ova emisija postati naš stalni posao, shvatile smo da ćemo trebati sponzore. Ali bila sam odlučna da ćemo oglašavati samo stvari koje su dobre za naše pratitelje. Tražile smo tvrtke koje će vam zaista poboljšati život. I Chapter je bio jedan od naših prvih izbora. Ne trebam vam ja govoriti da je Medicare problematičan i skup. I to me jako smeta. Ali zato Chapter postoji. I molim vas, recite mi da ste ih počeli koristiti. Jer vam pomažu odabrati plan koji zaista ima smisla za vas, a ne plan koji koristi savjetnicima. Korisnici u prosjeku štede više od $1100. Poziv je besplatan, traje oko 20 minuta i mogao bi vama ili vašoj voljenoj osobi uštedjeti puno novca i stresa. Zato nazovite Chapter na 610 68037. To je 610 68037. I podržite otpor dok ste već tu. Sada, ako ćete mi reći, Meiraka, ovo se zapravo ne događa. Zašto pretjeruješ? Zašto ne poslušaš što oni imaju za reći? Poligamija se prakticirala u Arabiji prije islama, ali bez ograničenja broja žena. Islam ju je ograničio na 4. Kada muškarac oženi više od jedne žene, to se naziva poliginija. Jesam. Došao na sastanak. Poligamija ili poligamija? Poligamija ili poligamija? Zna li tko? Je li to djevojka ili dečko? Dugo. Dugo se nismo vidjeli, drago mi je što te vidim. Tebe. A ovo je tvoja supruga, mašala. Dobro. Pitam se, ima li on uopće pojma kako ona izgleda, jer ja nemam. Koji je glavni razlog? Zašto želiš ići? Zašto tražiš drugu suprugu? Nema drugog razloga, baš ako se neko pojavi. Da, ako netko pročita jednu od Božjih knjiga, bilo da govorimo o Bibliji ili Kur'anu, tamo je sasvim jasno da je to dopušteno. I to je uvijek bilo dopušteno. Zašto čitaš Bibliju? To je dopušteno. Nije li to lijepo od njega što je dopušta da govori? Ne da vidi tko govori, nego je samo dopušta da govori. Mogla bi dobiti i bijelu ploču. Ali ovdje ima jako divnog muža koji je samo pokriva. Ali zapravo, u stvarnosti, kada je došla ta naredba, mnogi muškarci su morali zapravo razvesti mnogo žena. I puno ljudi misli, pa zašto si ti sretna zbog toga? Jer muškarac može imati ženu i što god, što ti imaš od toga? Ali za mene to nema veze sa pomaganjem ili nečim sličnim, jer mi ne treba nikakva pomoć. Ne treba mi ništa. Sretna sam ovako kako jesmo. Ali glavna stvar je, želim oživjeti nešto što izumire. Želim slijediti islam, to je moje mišljenje. I ako neko ima problem s tim, a naziva se muslimanom, onda ima proturječnost u sebi. Svatko njih ima svoju osobnost, čovječe. Znaš, svatko ima svoju osobnost. I pronaći nekoga. Mislim, nije da mi znamo što se događa iza zatvorenih vrata, ali to bi bio jako strašan čovjek kojem bi se itko usudio proturječiti, zar ne? Dakle, kad mi je moj suprug od početka rekao za poliginiju, pomislila sam da, mogu vjerovati tom čovjeku. I to je ono što me još više natjeralo da ga poželimo ženiti. Znam da možda zvuči glupo, znaš, kad pomisliš on želi poliginiju, ali zapravo... To zvuči kao zlostavljanje. Ne zvuči glupo. Zvuči kao zlostavljanje. Zvuči kao da te taj muškarac zlostavlja i da si bila prisiljena koristiti određene fraze kako bi objasnila koliko si uzbuđena zbog toga. Jer nijedna normalna žena zapravo nije uzbuđena zbog toga da dovede drugu ženu u svoj brak. To je ono što me više zainteresiralo jer sam pomislila, znaš što, ako ovaj tip to može priznati od početka, onda nemam razloga za brigu. Zlostavljanje je toliko loše da je ona spremna zapravo reći ne, zato sam se zaljubila u njega, jer je to ono što on želi. Ja, zaljubila sam se u njega zbog ovoga. Ovo je ono što želim. Ovo je ono što želim. I ne mislim da je pretjerivanje reći da ti ljudi zaista žele donijeti ovo zajedno sa šerijatskim zakonom u naša društva. Ovo je zapravo ono što oni žele. Četvrt Minneapolisa. Osjećaš li se ugodnije? Ovo nije samo problem Ujedinjenog kraljevstva. Ovo je američki problem. I neću prestati to govoriti do kraja svijeta.
Ovo je problem za svakoga tko vjeruje u bilo kakvu slobodu izvan šerijatskog zakona. Oni dolaze po nas. Osjećaš li se ugodnije živjeti pod američkim zakonom ili pod šerijatskim zakonom? Šerijatski zakon, ja sam musliman, više volim šerijatski zakon. Šerijatski zakon... Više volite šerijatski zakon nego američki zakon? Naravno da. Eto, dragi moji, ovi ljudi bi radije mogli imati 4 žene nego raditi ono što mi radimo, a to je zapravo voljeti i brinuti se za jednu osobu s kom smo u braku. Ovo se događa, ovo je stvarnost. Ovo se u Ujedinjenom kraljevstvu plaća novcem poreznih obveznika. To je ono što čeka Ameriku ako Amerika ne poduzme nešto po tom pitanju. I iskreno, ako Ujedinjeno kraljevstvo ne poduzme nešto po tom pitanju. Jer ljudi, borite se, oduprite se, zaustavite to. Nemojte, ne trebate plaćati za invaziju. Već se događa. Nemojte to financirati. Hvala vam na pažnji u vezi ovog pitanja.